prilikom sudjelujem na ovoj preskonferenciji kao sindikalna povjerenica Hrvatskog liječničkog sindikata. I željela bi poručiti najosnovnije stvari, a to su da prilikom donošenja zakona o zdravstvenoj zaštiti kojim je potrebno učiniti spajanje tri doma zdravlja u Zagrebu u jedan, napravljen veliki propust. Taj zakon je pisan bez ikakve analize trenutne situacije na terenu i bez ikakvih projekcija što će se ovim zakonskim rješenjem u budućnosti događati. Ponavlja se stari scenarij u kojemu se zakoni pišu, ne zna se u kojem političkom laboratoriju i sa kojom svrhom. Radnike koji rade, koji imaju iskustva, koji su u ordinacijama, u domovima zdravlja, pri tome se ništa ne pita. Ne samo da ih se ne pita, nego se čak ne žele saslušati niti njihove primjedbe, ozbiljni strahovi i prijedlozi. To zapravo predstavlja potpuno zanemarivanje primarne zdravstvene zaštite kao takve. U gradu Zagrebu, jednako kao i u cijeloj Hrvatskoj, primarna zdravstvena zaštita je ne tema. A na to nam ukazuje trend propadanja primarne zdravstvene zaštite. Nezaustavljiv, nitko ništa ne čini. Niti želi čuti glas iz rudnika koji nudi pomoć i rješenja. Ovim putem ja se isto pridružujem apelima da se ovaj sporni članak Zakona o zdravstvenoj zaštiti izmijeni. Nije kasno, zakon može ići i u brzu proceduru, ali i u redovnu, i proces cijeli zaustaviti dok se ne učine prave i precizne analize što bi se dobro dogodilo, a što loše ukoliko bi se domovi zdravlja u Zagrebu ujedinili u jedan. Hvala.